Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U Babinoj Gredi ove godine održana je već tradicionalna manifestacija Nema sela nad Babine Grede, koja je zbog svog bogatog programa trajala čak 3 dana. Obilježena je natjecanjima u fišu, čobancu, predstavljanju najbolje kulena i sira, suvenira i rukotvorina, povorci najljepših konja te na oduševljenje svih gostiju koncertom Halida Bešlića. Namjera organizatora bila je, kako kažu, da se domaći proizvođači i uzgajivači potaknu na organiziranu proizvodnju kako bi doprinijeli razvoju i jačanju turističkih potencijala kako općine, tako i županije. Po odazivu i reakcijama publike, ovakav način čuvanja slavonske kulture i običaja zasigurno je pravi put prema turističkom, ali i gospodarskom razvoju. Selo živi, daje jedan novi poticaj. I mogu samo reći jednu onakvu opasku, nije sve crno u ovoj Hrvatskoj, ima pozitivne stvari, trebamo istaknuti pozitivne stvari kao što su OPG, a ovo sve popratno sadržaji su najposlije nešto što će donijeti nadgradnju, jer izuzetno sam zadovoljan ako imate goste iz Vojvodine, ako imate iz Mađarske, ako imate iz Austrije, iz Njemačke, ako imate goste sa ovog šireg našeg regiona, pa onda srce je jako puno. I ono što ja uvijek kažem, Babina Greda je seoska kulturna metropola Slavonije. Prvi ljetni mjesec već po dobroj tradiciji u Pleternici u znaku glazbe, fišijade, nogometa i konja. Tako je ove nedjelje u organizaciji glazbenog društva Cvjetići i glazbe održan istoimeni dječji tamburaški festival, prvi i jedini te vrste u Hrvatskoj. Uz zvuke tambure, pjesme i plesa, djeca i mladi predstavili su svojim sugrađanima glazbeno-scenska umijeća te oduševila sve okupljene. Spremno i optimistično, Pleternica je ušla u lipanj u kojem je ove godine na raznim zbivanjima i manifestacijama objedinjenim pod nazivom Lidas očekuje veliki broj posjetitelja. Pleternica je upravo u lipnju centar Požeško-slavonske županije, ali usudit ću se reći i šire, naravno i Brodsko-posavske i svih onih koji su naslonjeni na nas. Krećemo sa Cvjetićima glazbe. Sljedeći vikend već imamo fišijadu koja tradicionalno se održava kod nas. Odmah subotu poslije podne igramo po 6. puta prijateljsku nogometnu utakmicu sa nogometnim klubom Dinamo iz Zagreba. Već u nedjelju imamo smotru folklora. Onda onaj tjedan iza imamo 3 dana međunarodni konjički turnir u vožnji jednoprega i dvoprega. To je jedini turnir u Republici Hrvatskoj na kojem se vozi i Kup Hrvatske i prvenstvo Hrvatske i kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. A središnji program Brodskog kola okupio je jučer u Brodskoj tvrđavi izvođače iz različitih krajeva Lijepe naše. 52. puta brojna je publika uživala u bogatom kulturno-umjetničkom programu smotre izvornog folklora Brodsko-posavske županije Šokadio Svetije na glasu. Na reviji Hrvatskih narodnih nošnji sudjelovalo je čak 30 djevojaka. Titulu najljepše Hrvatice u narodnoj nošnji odnijela je Paula Buđiš iz Podsuseda. Prekrasan je program, bio bogat, raskošan, svi smo oduševljeni. Nastavak je slijedio u kojem smo vidjeli čak 9 ansambala ili kulturno-umjetničkih društava iz raznih krajeva Hrvatske koji su nam sudjelovali u revijalnom programu, u reviji Hrvatskih narodnih nošnji i izboru najljepše Hrvatice, gdje smo od 26 ljepotica izabrali, nagradili najljepšu, 3 prve i čak 3 druge pratilje. Ovogodišnje kvalifikacije za prvu županijsku nogometnu ligu odlučene su već nakon 2 utakmice. Naime, novi članovi najkvalitetnije lige u županiji postali su Gundinci i Dinamo iz Godinjaka, koji je taj plasman ostvario nakon što su Gundinci iz 2-1 došli do pobjede u Sibinju protiv domaće Mladosti. Na taj su način Sibinci iz 2 utakmice upisali oba poraza, te će posljednje kolo za preostala 2 kluba biti samo formalnost. U Sibinju je momča trenera Marija Tadića morala zabilježiti pobjedu kako bi ostali u trci za 1 od prva 2 mjesta koja vode u viši rang. Međutim, gosti iz Gundinaca su bili bolji te su u 46. i 83. minuti preko Darija Markovinovića i Zvonimira Karavidovića postigli golove za vodstvo 2-0. Tek na kraju u 90. minuti Sibinci su preko Tomislava Sedle samo ublažili poraz na konačnih 2-1.
Pa dobro, mi smo imali u biti dvije meč lopte. Danas i sljedeću protiv Godinjaka. Ali smo mi danas došli ovdje pobijediti i napravili su dečki sve što je trebalo da dobijemo utakmicu i mislim da smo zasluženo pobijedili, da smo od tri ekipe daleko najkvalitetnija ekipa. Zasluženo su pobijedili, prije svega čestitam dečkima na zasluženoj pobjedi. Ne znam šta kažem, stvarno. Bili su na terenu u svakom slučaju bolje posloženi. Mi nismo svoje prilike na početku iskoristili što smo imali, onih prvih 15 minuta pritiska i to nam se odbilo glavu. Na kraju zasluženo pobijedili. Do kraja dana bit će promjenjivo oblačno vrijeme, poslije podne uz sunčana razdoblja. Mjestimice će biti i kiše i pljuskova s grmljavinom. Vjetar slab do umjeren sjeverni, sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura većinom od 20 do 25 celzijevi stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.